dobrodošli na novi klip. Ja sam već nešto počeo raditi, tako što sam iskopao malo drveća i to. Ali nisam puno radio, sam iskopao malo drveća i to je sve. Uglavnom planiram početi kuću u ovoj epizodi, eto. Može i završiti. Okay. Magare, pamare. Podsjeća me na nekoga. Seđo bi znao ko je tu. Ono još jedno magare. Što ima veliko magarca? Ok, hajmo samo mi ovo iskopat. Bićemo dok ja iskopam dovoljno drveća. Koliko mi je sjekira odmah kad sam završio sa stanjem drvetom. Ne znam koliko imam tačno drveća. Vidjet ću kad dođem kući. I ja. Samo da dođem u kući. U pomoć! Ostak je 15, ma može. Biće možda dovoljno, ne znam. Znaš ti kako sad hoću petu tu? Ne znam, nije. Gdje je to? Evo. Ćemo je praviti, pa ne znam što ćemo dalje, stavit ćemo stvari naravno unutra koje imamo. Isto trebamo šta, pa ja. Dok ja to sve organiziram, čekaj. Sad se sjetio, treba mi cobblestone, pa vidimo se dok to uradim, pa ćemo onda tek započinjati sa kućom. Ja mislim da je ovo dovoljno kamena. Ja, dovoljno. Ostavit ću ovdje stvar za sad, ali ja ovdje dole. Wow! Šta sam ja sve ovdje uradio? Aj kad uđem dole, reću. I sad ću uđem. Nema vez. Čekaj, ono vam. Ok, kad dođem na ono mjesto gdje hoću, što je tamo, reću vam. Problem. Ovako, počeo sam ovako praviti, pa ću tu nastaviti praviti. Već ovdje ću napraviti mjesto gdje ću konjeve tu stavljati tu. Ja ću završiti da vi ne morate gledati cijelo vrijeme.
Prostalo mi je malo kamijenja, uf. Ovo je loše. Nope. Imamo... Mislim. Stara baza. Ja. Šta imamo sve? Ok, idemo ovdje gore. Završiti. Pa.